crvena jabuka u Londonu u ožujku prošle godine. Začarana močvara i JR August uživo na Facebooku. Album Dora 2020. Hrvatska pjesma za pjesmu Eurovizije na top listi prodaje. Zagrebačka filharmonija za najmlađe na online platformama. Na današnji dan 2007. godine napustio nas je Krešimir Blažević, osnivač grupe Animatori. Premijera spota Lete uspomene, izvadi Ale Nižetić. Legendarna Crvena jabuka jedan je od najboljih regionalnih pop-rock bendova i jedan od onih čije su se ljubavne pjesme upisale u mnoga srca, zbog čega ih često zovu i najromantičnijom grupom. Taj epitet opravdao i njihov posljednji singl Za jedan zagrljaj, objavljen u oči Valentinova. Crvena jabuka spadaju u jedan od koncertno najaktivnijih bendova s brojnim rasprodanim koncertima u Hrvatskoj i inozemstvu. U travnju su trebali zasvirati na američkom kontinentu, no zbog globalne pandemije koronavirusa njihova planirana proljetna američka turneja postaće jesenska. Mjesecu otkazivanja svih javnih okupljanja diljem Europe, ali i svijeta, prisjetimo se fantastičnog nastupa Crvene jabuke u Londonu u ožujku prošle godine. Velika Britanija tada još bila dio Europske unije. Jabuci je to bio povratak u London nakon 15 godina, a pojam socijalne distance za većinu nas nepoznanica. Kad stranci ti govore, ja puno sviram vani, šta sviramo, koju muziku i tako dalje, ti muzika nema jezika. Pa samo emociju. I zato imaš ovakvu emociju koja traje. Više od 1000 ljudi uživalo je u njihovim pjesmama, bilo da se radi o pjesmama s prvog albuma benda iz 1986. ili još uvijek aktualnom Nocturno. Crvena jabuka ove godine obilježava 35 godina osnutka. Lijepu obljetnicu zaokružit će novim albumom na kojem će se naći sve pjesme koje su tijekom njihove dugogodišnje karijere nastale inspirirane njihovim gradom, Sarajevom. Trenutna situacija s pandemijom koronavirusa u kojoj se svi nalazimo utjecala je na koncertne aktivnosti glazbenika, no unatoč svemu glazbenici i promotori nisu odustali. Glazba nas povezuje i uvijek će pronaći kanal do slušatelja. Ciklus večeri Začarana močvara Facebook Live Session pokrenula je Nina Romić, a večeras početkom u 21 sat nastupit će JR August, čiji je debitantski album Dangerous Waters oduševio publiku i kritiku. Album godine po izboru Nacionala, 3 nagrade Rockin' Off, nominacija za europsku nagradu Impala u kategoriji Indie albuma godine i 5 nominacija za nagradu Porin potvrđuje da se radi o iznimnom glazbeniku. Osim JR-a, u istom programu nastupit će i talentirana mlada splitska kantautorica Billie Joan. Pazimo jedni na druge, ostajmo doma i iz udobnosti vlastitog naslonjača uživajmo u glazbi. Iako je u finalu Dore 2020. Hrvatske pjesme za pjesmu Eurovizije Put na Eurosong 2021. godine osvojio Damir Kedžo, svoj su glazbeni trag ostavili pjesme 15 drugih izvođača. Svih 16 predstavljenih pjesama na ovogodišnjem natjecanju našlo se na festivalskom CD-u, koji uz pjesme sadrži i knjižicu s popisom svih izvođača, sudionika ovogodišnje Dore, autora svih tekstova i glazbe te biografije svih izvođača, među kojima su i Jure Brkljača, Bojan Jambrošić, Lorena, Mija Negovetić, Edi, Kolonija, Lorenzo Fit, Dino Purić i reper iz Sobe, Marin Jurić Čivro, Alen Vitasović i Božidarka Matija Čerina, Elis Lovrić, Aklea Neon, Indira, Đana, Nikola Marjanović te Zdenka Kovačiček. Mnogi su poželjeli imati svoj primjerak CD-a na svojim policama, što je ovo izdanje uvrstilo među najprodavanija domaća izdanja. Na vrhu top liste prodaje domaćih albuma i dalje je Mija Dimšić s albumom Sretan put. Miju slijedi Dino Merlin i Arena Pula, a na trećem se mjestu našla Danijela Martinović s albumom Neopisivo. Sa otvorenim vratima. U jeku opasnosti širenja koronavirusa i zabrane svih javnih događanja i okupljanja, Zagrebačka filharmonija svoje predstave preselila na online platforme te na YouTube kanalu pripremila program za najmlađe.
U Zagrebačku filharmoniju i mini-mini ciklus uplovimo u svijet bajke, u svijet gdje su dozvoljeni samo osmijeh i radost, gdje mašta čini čuda. Dame i gospodo, cijeli jedan orkestar samo za vas, priopćili su iz filharmonije. Na današnji dan 2007. godine napustio nas je Krešimir Blažević, poznati kao hrvatski Elvis Costello. Godine 1982. osnovao je grupu Animatori u kojoj je bio skladatelj, tekstopisac, pjevač i gitarist. Animatori su ostavili brojne hitove među kojima su Ljeto nam se vratilo, Djevojke u gradskim nošnjama, Anđeli na zovu da im skinemo krila, Ostaću mlad, Male curice i Kasno je za prosinac. Od 1989. godine radio je kao glazbeni urednik i organizator programa u zagrebačkom klubu Kulušić, a bio je i urednik izdanja u Croatia Recordsu. Objavio je zbirku poezije i jedne i druge, knjigu pripovjetki Sam u koloni i prvu domaću rock autobiografiju Ostaću mlad. Nikad nisam riješio.